dan ljudi. Dobar dan. Ako nije problem, molim vas, prije nego počnete govoriti, samo da se predstavite i ako ste na listi Ko prvi govori? Može? Da. Ok, nema problema. Samo recite kad možemo krenuti. Jel da? Može. Dobar dan svima, hvala svima na dolasku. Moje ime je Ivan Pokupec, ja ovdje predstavljam Slobodnu Hrvatsku koja je 26. lista na europarlamentarnim izborima. Ovo su moji kolege koji ćete moći čuti nešto više malo kasnije. Mi smo naime danas došli ovdje kako bismo se ispričali zapravo HDZ-u i evo ja bih samo ukratko s vama podijelio našu ispriku. Dosta emotivno pismo. Dakle, kaže ovako. Mili naš Karlo, voljeni vođo Andreju, iza članova Slobodne Hrvatske je nekoliko besanih noći. Otkako smo predali kandidaturu za europarlamentarne izbore, sa svakim danom raste naš osjećaj krivnje. I napokon smo uspjeli identificirati razlog. Naime, shvatili smo da je neozbiljno i nepošteno od nas uopće se kandidirati protiv HDZ-a i kako bismo ispravili učinjenu nepravdu, odlučili smo se ovdje javno ispričati njima i ostalim najvećim Hrvatima iz te stranke. Te nabrojati razloge zašto smatramo da bi svi građani Republike Hrvatske trebali dati glas za HDZ. Jer to je stranka koja ima kontinuitet, koja je organizirala narod u borbi za slobodu, oslobodila Hrvate, osigurala nam kvalitetan sustav, radna mjesta, prepoznatljivost u svijetu itd. Da, HDZ ima kontinuitet. Još iz vremena kad su njegovi osnivači, vođe i istaknuti članovi bili dio Saveza komunista Hrvatske, UDBE, KOS-a i sličnih organizacija. Da, HDZ je organizirao narod u borbi za slobodu i istovremeno nas oslobodio društvene i privatne imovine, ušteđevina, dostojanstva, perspektive, prirodnih dobara, radnih mjesta, mirovina, mogućnosti, razvitka i budućnosti. Da, HDZ nam je osigurao kvalitetan sustav ratnih profitera, stranih banaka, dužničkog ropstva, uvozničkog lobija i totalne rasprodaje. Da, HDZ je osigurao radna mjesta za svoje sinove i kćeri, kumiće, sestriće, nećake, unuke, djecu ljubavnika i partnera u ostvarivanju privatnih interesa. I da, HDZ je učinio Hrvatsku prepoznatljivom u svijetu kao zemlju sustavne i individualne pljačke, organiziranog i neorganiziranog kriminala, kupljenih diploma, korupcijske inovativnosti, glomazne i uhljebničke birokracije, državnih institucija u službi lopovluka itd. Mi im s ovog mjesta za to želimo od srca zahvaliti, jer da nam to nisu ovako zorno dozvali u pameti, u sjećanje, mi zapravo ne bismo shvatili koliko smo mi mali, minorni i neozbiljni. I ovim putem želimo poručiti da mi ne možemo, nažalost, zakonski povući svoju kandidaturu, ali odlučili smo svim srcem dati se u kampanju HDZ-a i zapravo sve manje od 99% glasova za HDZ na euroizborima ćemo smatrati izbornom prevarom. Prepustio bi riječ kolegi Galoviću. Hvala vam lijepo, ja sam nositelj liste 26. liste, to je lista poznatija kao lista aktivista Slobodne Hrvatske. Mogu samo reći da je ovo jedna od akcija. Sljedeću akciju imat ćemo u Apisu gdje ćemo ih moliti doći i moliti da i nama daju koji glas. Naime, prvo smo došli ovdje da pitamo, da zamolimo ljude iz HDZ-a da ćemo glasati za njih, nakon toga krećemo u Apis gdje ćemo također zamoliti neka nešto daju i nama, jer mislim da ne govorim samo u svoje ime, govorim to u ime barem 20 stranaka koje se natječu u ovoj borbi za europarlamentarne izbore. Ako bi htjeli još nešto, ovdje su i ostali naši aktivisti. Ja imam pitanje za vas, ako možete samo kao nositelj liste reći, sad na stranu ova ironija, što zapravo stvarno želite poručiti kratko
kratko u nekoliko rečenica. Predat ćemo pismo namjere da pokažemo zapravo svoju ozbiljnost. Jer smatramo da time štitimo demokraciju i stabilnost vlade. Ako želite još nešto pitati naše aktiviste, oni su isto na raspolaganju. Evo, možda Dino. Samo bi ja htio... Zlobo Dino. Ja bih samo htio reći da ipak da se mi građani možemo snaći, možemo otići u Irsku. Važno je da HDZ i njihovi uhljebi da budu stabilni i dobro, to jest elite, uvoznički lobby, bankari. Hrvatska je ipak predviđena za njih, tako da je to ipak nama prioritet u ovom momentu da to ne ugrožavamo nikako to postojeće stanje, a narod će se snaći, to je najmanji problem i ovim putem ja se ispričavam gospodinu Plenkoviću zbog svojih nekih deluzija o tome da HDZ ipak nije najbolja stranka i jedina opcija za Hrvatsku. To su bili naši pomahnitali stavovi. Da, shvatili smo mladost, ludost, aktivizam, malo smo stariji. Isprike svima, isprike HDZ-u. Ja molim sad gospodina Popovca da ide u HDZ, on ima pripremljeno da ih zamoli oprost. Nadam se da ćemo to HDZ-a. Dobar dan. Mi bi predali jedno pismo isprike, ako može, vašim članovima, vodstvu, premijeru. Učbeni ili? Pa, Možda ako to ovdje, će nam drago da nas može. Hvala lijepo.